Damir Kosir, dobitnik nagrade Faust Frančić. Otvoren infopunkt. Damir Kosir, predsjednik modelarskog kluba Zaprešić i tajnik zajednice tehničke kulture Zagrebačke županije, primio je državnu nagradu tehničke kulture Faust Frančić za 2009. godinu. Nagrada Faust Frančić dodjeljuje se od 1992. godine pojedincima, udrugama i drugim pravnim osobama za izniman doprinos u djelatnostima tehničke kulture. Damir Kosir nagrađen je za iznimne rezultate u radu s djecom i mladima na području zrakoplovnog modelarstva, za osobna postignuća na međunarodnim i državnim natjecanjima, a posebno za organizaciju svjetskog prvenstva zrakoplovnih modelara održanog prošle godine u Korenici. To je do sad najveće svjetsko prvenstvo u povijesti i sudjelovalo je 42 zemlje sa preko 650 sudionika. Po svim onim feedbackovima nekakvima, to je do sad najbolje i najveće svjetsko prvenstvo. Godišnju nagradu Faust Frančić uručimo ministar znanosti, obrazovanja i športa Radovan Fuchs. Nagrada Faust Frančić, to je najviše državno priznanje u Republici Hrvatskoj koje se može dobiti u području tehničke kulture. Pa samim tim je i to meni veliko priznanje za moj dugogodišnji rad. Ipak se bavim 40 i nešto godina u tehničkoj kulturi i mislim da je to veliko priznanje. Infopunkt, mali informativni centar grada Zaprešića i televizije Zaprešić, svečano je otvoren u povodu Dana Europe. Kroz informativne brošure i letke koji su se dijelili, građani su mogli saznati sve što ih zanima o Europskoj uniji, a otvorenje je dodatno uljepšano nastupom mažoretkinja i puhačkog orkestra Zaprešić. Infopunkt je namijenjen promociji udruga koje djeluju na širem zaprešićkom području, predstavljanju novih, domaćih i originalnih proizvoda i suvenira, te mjesto na koje građani mogu doći i postaviti pitanje gradskoj upravi i drugim institucijama. Omogućit ćemo zaprešićkim udrugama da se tu promoviraju kroz ovaj infopunkt i omogućit ćemo isto tako da oni koji rade domaće proizvode, koji rade nekakve autohtone etno proizvode, zaprešićke suvenire, da se tu promoviraju, da u okviru jedne događanja na zaprešićkoj šetnici, koje mogu biti cijelu godinu, promoviraju svoj rad. Svake subote u periodu od 11 do 14 sati predstavit će se jedna od udruga. U svibnju su to udruga Žena Jablanovečice, koja će demonstrirati izradu kraluša, udruga Šapica te Društvo multiple skleroze Zagrebačke županije. Pozivamo sve udruge da se prijave za sudjelovanje i građane da u što većem broju pogledaju što im Zaprešić sve nudi. Motoklub Ban organizirao je četvrti po redu moto susret. Druženje i dobru zabavu poremetiti nije mogla niti kiša i nešto lošiji vremenski uvjeti. Osim standardnog defilea ulicama Zaprešića, odigrane su i razne igre, koje su iz godine u godinu sve inovativnije i neobičnije. Uz mnogo dobre glazbe, bajkeri nisu otišli ni gladni ni žedni. Pa gledaj, zabava je super, šteta kad kiša pada, ali mislim da je bilo puno više ljudi, ali dobro je ovak. Došli su nam dva dečka iz Hanovera, od Splita, Karlovca, Ozlja, Krapine, Zaboka, Bjelovara, ove okolne tu, to ne računamo, oko Zaprešića, uglavnom od svakuda. Rukometašice iz Gradnje poražene su u 24. kolu prve hrvatske rukometne lige od ekipe novih starih prvakinja države Podravke Vegete, rezultatom 35:20. Utakmica je bila riješena već nakon prvih 30 minuta, koje su gošće iz Koprivnice dobile sa 19:8. Za Prešićankama, koje su već osigurale 7. mjesto na ljestvici, ovo je bio posljednji ovosezonski nastup pred domaćom publikom. U subotu će ih ugostiti Zagrebačka Trešnjevka. Ta imena koja preko stoje s druge strane su dovele do toga da je i naše najbolje su igrale prvo porome u Grču. U strahu na gol niko nije pogledao. Međutim, sve skupa kad su se oslobodile i pružili smo jedan za naše mogućnosti pristojan otpor 15 rati protiv Podravke i jedan dobar rezultat. Iako zvuči, ne zvuči to obeshrabrujuće, a ja sam zadovoljan. Šesta županijska izložba cvijeća u organizaciji Zagrebačke županije i grada Zaprešića otvorit će se 14. svibnja u vršilnici Novih dvora. Izložba ostaje otvorena do nedjelje 16. svibnja. 14. svibnja u 19. sati u muzeju Matija Skurjeni otvorit će se izložba Rajski vrt, gdje će svoje radove predstaviti 25 autora Naive.
Drugi šaranski megakup športsko-rekreacijskog centra Šaran u trajanju od 102 sata održat će se od 2. do 6. lipnja. Kotizacija je 5.000 kuna, a prijave i uplate vršit će se najkasnije do 15. svibnja. Treći demo festival udruge Arsena Zaprišić održavat će se svaku subotu u travnju i svibnju u Totembaru s početkom u 21 sat. Finalna večer održat će se 25. lipnja na Gradskom trgu.